Bog ljudi, dobrodošli na Recipeci YouTube kanal i dobrodošli u još jedan fantastičan video recept. Da biste uvijek bili obaviješteni o novim video receptima, pretplatite se na kanal i odmah uključite obavijesti. To je onaj mali znak u obliku zvona pokraj. A sada idemo na nešto čarobno. Danas radimo čarobni kolač. Čarobni je zato što ćemo jednim udarcem dobiti kolač iz tri sloja. Znači finu jednu podlogu, u sredini prekrasnu kremu na bazi vanilije i gore je pahuljasti biskvitni sloj. Čarobno zvuči, zar ne? I bit će tako. Sve što nam treba za čarobni kolač nalazi se evo upravo ovdje ispred mene. Znači treba nam 6 jaja, 195 g glatkog brašna, 240 g šećera u prahu, 720 ml mlijeka, 3 vrećice vanilin šećera, 6 žlica vode, prstohvat soli i 180 g maslaca. E sad, da bi vam čarobni kolač čarobno i uspio, morate se držati i čarobnih koraka. Znači, ajmo reći da ih ima 4. Za početak razdvojit ćemo bjelanjke i žumanjke. Znači, bjelanjke si odvojite već u ovu posudu u kojoj ćete ih miksati. Tako će biti jednostavnije. Pazite naravno kad razdvajate bjelanjke i žumanjke da ih stvarno dobro razdvojite, znači da vam u bjelanjke ne ode niti malo žumanjca, jer inače vam se snijeg od bjelanjaka neće dobro ulupati, neće biti dovoljno čvrst. Drugi korak koji nam slijedi je otopiti maslac. Znači cijelu količinu maslaca otopiti da postane potpuno tekući. Možete to napraviti u maloj posudici na tihoj vatrici, a možete i u mikrovalnu, kako hoćete. Treći korak, zagrijati mlijeko, cijelu količinu mlijeka, sa sve tri vrećice vanilin šećera. Ako imate možda mahunu vanilije, možete iskoristiti u ovom koraku. Znači, sastružite unutra one fine sjemenke i onda će mlijeko biti dovoljno aromatizirano. Znači, ili jedna mahuna vanilije ili tri vrećice vanilin šećera. Zagrijati mlijeko da bude toplo. Ne vrelo, ne ključelo, toplo. Sljedeći korak, miksanje. Znači za početak napravit ću snijeg od bjelanjaka, znači 6 bjelanjaka staviti miksati i kada se snijeg već ulupa, kada postane na pola onako bijeli, dodat ću polovicu šećera u prahu. Znači snijeg se još nije ulupao do kraja i sada ću mu dodati polovicu od one predviđene količine šećera u prahu. Ne mora to sad biti točna polovica, znači otprilike. Tako. Ovo će nam trebati za poslije. I sada samo nastaviti miksati tako dugo dok ne postane potpuno sjajan i potpuno čvrst. Bjelanjke sam umutila u čvrsti snijeg i sada je na redu onaj završni dio, miksanje žumanjaka sa ostatkom ovih sastojaka. Znači, polovicu šećera u prahu dodati žumanjcima i umiksati tako dugo dok ne postane masa svjetlo-žuta. Sada idemo dodati otopljeni maslac ovim žumanjcima i šećeru. Tako. Pa promiksati opet dok se sve skupa ne sjedini. Dobro. Sada dodajemo prstohvat soli i brašno. Opet sve sjediniti. Sada ću dodati 6 žlica vode. Mikser neka vam u ovom trenu bude na najmanjoj brzini kako sve skupa ne bi prskalo. I sada oprezno dodati mlijeko. Mlijeko dodajte u 2 ili 3 navrata. Evo ga. Vidite i sami da je ovo sada jako, jako rijetka masa. Znači, u ovom trenu mikser nam više ne treba i ne može baš pomoći. Pa ćemo prijeći na nešto drugo. Znači, imamo rijetku smjesu od žumanjaka i svih ostalih sastojaka i imamo čvrsti snijeg od bjelanjaka sa šećerom. Sada ćemo bjelanjke dodati u ovu smjesu uz neprestano miješanje jer ih moramo sjediniti. Znači, za početak dodajte ovako barem 2 velike žlice. I uz pomoć pjenjače, znači miješati
tako dugo dok se sve ove bijele grudice ne raspadnu. Znači, budite oprezni jer prilično je rijetka ova masa. Znači, prvo ovako lagano površinski, pa onda sve dublje i dublje ovako zahvatiti sa pjenjačom i proći kroz sve slojeve. Kada se prve dvije žlice snijega od bjelanjaka raspadnu, idemo dodati ostatak. Ovo umješavanje bjelanjaka u ovu smjesu od žumanjaka možda će vam se činiti kao nemoguća misija na početku, jer je onako prilično teško sve skupa sjediniti, ali vidjet ćete i sami kada krenete ovo raditi da će biti sve lakše i lakše. Evo vidite kako masa postaje sjedinjenija i gušća, sve lakše i lakše. Znači, miješati tako dugo dok ne razbijemo sve grudice bjelanjaka, ne smiju one ostati unutra. I sad, da smo ovo išli raditi sa mikserom, prebrzo bismo ovo napravili i bjelanjci bi pali unutra. Znači, ovo je prilično sad ovako pahuljasta jedna masa, a mikser bi to sve uništio. Znači, moramo ovako polako i ručno sa pjenjačom ovo napraviti. Kada se konačno sve ovako lijepo sjedini, idemo na onaj završni korak, na pečenje čarobnog kolača. Znači, trebamo pripremiti lim za pečenje srednje veličine, znači neka to bude otprilike 20 x 38-40. Ako budete imali veći lim od ovoga, kolač će biti pretanak. Znači, a opet, ako je lim manji, znači kolač biti malo viši. Znači, ovakva neka veličina bi bila idealna. Lim treba namastiti i posipati brašnom kako se kolač prilikom pečenja ne bi zalijepio. I sada cijelu ovu biskvitnu smjesu doslovno izliti u lim, zato što je jako rijetka. Evo vidite da teče. Ovako. I znam da ovo možda sad izgleda ovako zbunjujuće kada se gleda, ali upravo u ovoj konzistenciji biskvitne smjese je tajna čarobnog kolača. Znači, zahvaljujući ovim omjerima koje sam vam rekla još na početku, mi ćemo uspjeti tijekom pečenja dobiti podlogu. Dobit ćemo u sredini finu kremu okusa vanilije i gore će se uhvatiti fina, fina, kao onako mala biskvitna pjenica. Vidit ćete kada kolač bude pečen kako to sve skupa izgleda. S obzirom da je jako tekuće, budite oprezni kada opremišljate u pečnicu, nemojte ga naglo povući jer bi vam mogao biskvit iskočiti van. Dogodilo mi se nekoliko puta, to vam govorim iz iskustva. Pečnicu zagrijte na 160 stupnjeva. Kolač se peče 40 minuta, ni manje ni više. Nakon toga vidjet ćete kako će izgledati i budite s nama. Čarobni kolač je čarobno došao s ove kraju. Evo, pogledajte kako izgleda netom izvađen iz pečnice. Znači, još je vruće i sjetite se na početku kako je bilo jako tekuće. I sada kada ovako malo protresete ovaj lim, još uvijek se to onako malo sve skupa vide, treska. Da bi se čarobni kolač mogao ljepše rezati, on bi trebao stajati barem 10-15 minuta na sobnoj temperaturi da se lakše reže. Ali ako ne možete izdržati, onda navalite na njega odmah. Da bi sve skupa bilo ljepše, malo ćemo ga posipati šećerom u prahu. Vidite također da je ispucao tijekom pripreme. Nekad se dogodi, nekad ne. Iskreno nisam do sad shvatila zašto mi ovaj kolač ovako ispuca. Neka zna puknuti ovako po sredini, zato i ako se vama dogodi ovako nešto, nemojte očajavati, to je evo najnormalnija stvar, dogodi se i meni. Znači, po šećeriću ga. On će se sada tijekom hlađenja malo još onako spustiti i pasti, tako da računajte i s tim. Evo ga. A s obzirom da sam ja uvijek nestrpljiva kada napravim kolače, da vidim kako je to ispalo, po mirisu vidim da je dobro, a idemo ga evo probati izrezati. Kod ovog kolača mi je apsolutno fantastično to što meni je barem jednako fini i topal i hladan. Znači, kad znamo navaliti na njega i doslovce pojesti ovako pola lima dok je još toplo, teško se tada reže, znamo tada i žličicom jesti. Ali evo, čisto da bih vam pokazala kako on izgleda u sredini, idem ga probati pažljivo izrezati. Znači, jako je nježno od gore, pa onda ovako malim rezovima proći do dna. Pa idemo i ovako. Dobro, nije nam se jako strgalo.
Da vidimo koji ćemo, hoćemo ovo iz sredine? Ajde, da vidimo. Znači, evo ga. Čarobni kolač, kao što sam i rekla na početku priče. Zašto je čaroban? U jednom kolaču, znači sve odjedno, mi smo dobili, pogledajte, u donjem dijelu, kao nekakvu malo onako podlogu, u sredini prekrasna krema koja je jako slična kremi za kremšnite i ovaj gornji bahuljasti dio biskvita koji se lijepo zapekao. Znači, čaroban je način pripreme. Čaroban je omjer ovih sastojaka i ako pripazite na to i uspjet ćete u ovome. Okus je fenomenalan. Ako vam se ovo sve skupa svidjelo, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci kanal, usput uključite onaj mali gumbić za obavijesti, jer tada ćete uvijek na vrijeme biti obaviješteni ne samo o ovom receptu, nego o svim sljedećim receptima koje ćemo ovdje prikazati i potruditi se da vam budu oko ugodni, srcu dragi. Ljudi, vidimo se neki sljedeći put, a mi sada idemo navaliti čarobno na čarobni kolač. Bog svima!